Pozdrav svima. U ovom videu riješit ćemo višu razinu matematike sa državne mature održane 27.6.2024. godine, dakle ljetni rok ovogodišnje mature. Dosta je bilo negativnih komentara u vezi svih dijelova ove više razine, tako da ćemo sad vidjeti koliko je to opravdano. Zadaci višestrukog izbora. Dakle, 24 zadatka gdje je samo jedan točan odgovor. Pod broj 1. Čemu je jednak modul kompleksnog broja z jednako a minus i za svaki realni broj a? Modul od z jednak je drugom korijenu iz realnog dijela kompleksnog broja, dakle to je a na kvadrat, i kvadratu imaginarnog dijela. Imaginarni dio je minus 1. To je broj koji stoji uz imaginarnu jedinicu i, dakle moramo staviti minus 1, također na kvadrat. Tako da je to drugi korijen od a na kvadrat plus 1. I izabrat ćemo naravno odgovor od D. Pod 2. Čemu je jednako 1 kroz x na potenciju minus a kroz b? Ako su a i b prirodni brojevi, a b je različito od 1. Dakle, prvo ćemo preokrenuti u recipročan izraz x kroz 1, a onda mijenjamo predznak samog eksponenta. Znači, to je na a kroz b. Odnosno, ovo je x na a kroz b. Sada broj u nazivniku postaje stupanj korijena, a u brojniku i dalje znači potenciju. Dakle, beti stupanj korijena od x na potenciju a. I to je ono što imamo pod ponuđenim odgovorom b. Treći zadatak. Čemu je jednak izraz a na kvadrat minus b plus 1 sve na kvadrat? Dakle, imamo razliku kvadrata, tako da ćemo u prvu zagradu staviti a minus drugi član, ali drugi član ima dva člana ukupno, tako da moramo koristiti ovu zagradu. I onda to se množi prvi plus drugi. I sada, naravno, zbog ovog tu minusa će se promijeniti predznaci oba člana iz zagrade, a minus b minus 1 pomnoženo sa a plus b plus 1. I to je ponuđeno pod odgovorom a. Četvrti zadatak. Cijena nekog proizvoda povećana je za 60%, a potom smanjena za 50%. Koja od navedenih tvrdnja vrijedi za konačnu cijenu u odnosu na početnu cijenu? Početnu cijenu ćemo označiti sa x. I sad ovo povećanje za 60% možemo zapisati kao množenje sa 1.6, a smanjenje za 50% možemo pisati kao množenje sa 0.5. Time dobijemo x puta 0.8, a to znači da je 80% početne vrijednosti jednako konačnoj cijeni. Početne cijene, a to znači da je konačna cijena u odnosu na početnu smanjena za 20%. Peti zadatak. Četvrtina učenika u nekome razredu završila je razred s odličnim, dvije petine s vrlo dobrim, a ostali učenici s dobrim uspjehom.
Koliko iznosi omjer broja učenika koji su razred završili s odličnim uspjehom i onih koji su završili sa dobrim? Prvo ćemo zbrojiti jednu četvrtinu i dvije petine da vidimo koliki je ukupni zbroj ta dva razlomka. Dakle, tu će biti 5 plus 8. 13 dvadesetina je dakle završilo sa vrlo dobrim i odličnim uspjehom. Prema tome, onih sa dobrim uspjehom je preostalih 7 dvadesetina. Odličnih je naravno jedna četvrtina. I sad kad tražimo omjer broja učenika koji su razred završili s odličnim uspjehom i oni koji su završili sa dobrim uspjehom, njih je 7 dvadesetina. To se svodi na dijeljenje ova dva razlomka. Jedna četvrtina puta 20 sedmina i to je 5 kroz 7. Odgovor pod C. Šesti zadatak. Koliko različitih rješenja ima jednadžba x na četvrtu minus x na kvadrat jednako nula? Dakle, jednadžbu možemo naravno riješiti i direktnim unosom u kalkulator, jer je to jednadžba četvrtog stupnja, ali ovdje ćemo faktorizirati, izlučimo x na kvadrat, ostane nam x na kvadrat minus 1 jednako nula, zatim x na kvadrat puta razlika kvadrata nam se pojavila, x minus 1 puta x plus 1 jednako 0. Prema tome, prvi član nam daje prvo rješenje i to dvostruko ove jednadžbe, to je 0. Drugo rješenje ove jednadžbe je jedinica, kad se ovo izjednači s nulom, i treće rješenje je minus 1. Prema tome, tri su rješenja koja su međusobno različita i odabiremo ponuđeni odgovor C. Sedmi zadatak. Koja od navedenih tvrdnja mora vrijediti za predznake koeficijenata ako su rješenja kvadratne jednadžbe realni brojevi suprotnog predznaka? Dakle, ovaj zadatak se svodi jednostavno na Pietovu formulu. X1 puta X2 je jednako C kroz A. I sad, ako su rješenja kvadratne jednadžbe X1 i X2 realni brojevi suprotnog predznaka, to je onda svakako u minus, minus puta plus u umnošku će to biti nešto negativno, odnosno c kroz a je manje od nule. A ako je c kroz a manje od nula, onda se brojevi, odnosno koeficijenti c i a razlikuju u predznaku. Prema tome, odabrat ćemo odgovor pod d. Dakle, c kroz a različito od nula automatski znači da c i a ne smiju imati iste predznake. Osmi zadatak. Na slici je prikazan graf funkcije f kojim je pravilom pridruživanja zadana ta funkcija. Primjećujemo da funkcija, odnosno njezin graf, prolazi kroz ishodište, tako da za uvrštenu nulu umjesto x-a moramo dobiti nula. Ako uvrstimo u ponuđeno rješenje B i ponuđeno rješenje D nulu, dobit ćemo pod apsolutnom vrijednosti dvojku i još onda plus 2, dakle tu će ispasti f od 0 jednako 4. Tako da eliminiramo ta dva rješenja. I još ćemo uzeti recimo u točki minus 2,
Vrijednost funkcije je minus 2. Dakle, f od minus 2 moralo bi biti minus 2. I tu ćemo vidjeti da u slučaju ponuđenog odgovora a, ako bi x bio minus 2, rješenje će biti dvojka. A u c odgovoru, ako se uvrsti minus 2, minus 2 plus 2 je 0 i minus 2 daje stvarno minus 2. Tako da ćemo uzeti odgovor od c. Zatim slijedi zadatak sa ružama, odnosno cvjećarnicom. Cijena buketa ruža u cvjećarnici ovisi o broju x kupljenih ruža i cijeni usluge izrade buketa. Sve ruže imaju istu cijenu. Ako se navedena ovisnost može prikazati izrazom p je jednako q puta x plus r, koje je značenje koeficijenta r, pri čemu su p, q i r pozitivni brojevi. Dakle, r bi trebao biti jednak cijeni usluge izrade buketa, dok ovaj koeficijent q bi trebao odgovarati cijeni jedne ruže. Jer s obzirom da se q množi sa x, koji je broj kupljenih ruža, onda q mora biti cijena jedne ruže. A nas se pita za koeficijent r i mi ćemo onda reći da je r cijena usluge izrade buketa ruža. Dakle, 9 je sigurno d. E sad prvi trigonometrijski zadatak. Zadan nam je sinus alfa koji iznosi 3 četvrtine i alfa pripada drugom kvadrantu, jer je u radijanima između pi pola i pi. Prema tome, za drugi kvadrant možemo odmah reći da kosinus alfa mora biti onda negativan. I sad koristimo osnovni trigonometrijski identitet. Sinus na kvadrat alfa plus kosinus na kvadrat alfa jednako je 1. Sinus na kvadrat alfa je onda 3 četvrtine na kvadrat. Pa sad uvrštavamo ovaj naš zadani podatak plus kosinus na kvadrat alfa jednako je 1. I onda imamo kosinus na kvadrat alfa je jednako 1 minus. Ovaj razlomak nakon kvadriranja postaje 9 šestnaestina. I to je onda jednako 7 šestnaestina. Nakon što se ovaj izraz korijenuje, uz naravno napomenu da moramo uzeti negativno rješenje, kosinus alfa je onda minus drugi korijen iz 7 kroz 4, odnosno odgovor je B. 11. Koja je od navedenih funkcija definirana za svaki realni broj x? Svaka eksponencijalna funkcija je definirana, odnosno ima područje definicije cijeli skup realnih brojeva. Da vidimo zašto nisu točni odgovori preostale funkcije. Funkcija pod b definirana je za x-eve koji su veći ili jednaki 7. Dakle, možemo reći od 7 do plus beskonačno. Onda funkcija pod c je definirana na cijelom skupu realnih brojeva bez točke 3, zbog ove trojke koja daje nulu u nazivniku, a u slučaju d je cijeli skup realnih brojeva bez nule. Jer logaritam od nula na kvadrat je logaritam od nule i to onda nije definirano. Za bilo koji drugi x je funkcija definirana.
Dakle, dosta jednostavan odgovor je od A u 11. 12. zadatak. Koliko iznosi broj prvih 10 članova aritmetičkog niza? Dakle, to je S10, kojemu je prvi član jednak 2P, A1, a razlika niza je 1/5. Dakle, ovo je malo d. S10 po definiciji, i ta formula je naravno dozvoljena, ide 10 kroz 2 i onda zbroj prvog člana i 10. člana u zagradi. 10 kroz 2 je 5 puta, prvi član je 2p i sad još samo moramo naći 10. član. A 10. član znamo da se kod aritmetičkih nizova računa kao A1 plus 9D. Odnosno, to je 2P plus 9/5. 9 puta po 1/5. I to ćemo staviti umjesto A10. 2P plus 9/5. Kad to sve pomnožimo sa 5, dobit ćemo 20P plus broj 9. Odnosno, točan odgovor je pod C. 13. zadatak. Moramo izračunati limes gdje x teži u 1 od izraza x na kvadrat plus 2x minus 3 kroz x minus 1. Prvo ćemo faktorizirati brojnik ovog izraza. Dakle, kad riješimo ovu kvadratnu jednadžbu, dobit ćemo rješenje x1 jednako 1, a x2 je jednako minus 3. Što znači da ovaj limes prelazi u limes sljedećeg izraza. Sad u brojniku imamo x minus 1 pomnoženo sa x plus 3. Dakle, faktorizacija kvadratnog polinoma rješavanjem kvadratne jednadžbe i dolje u nazivniku je x minus 1. Sad kad pokratimo i uvrstimo za x jedinicu, dobit ćemo jednostavno da je to 1 plus 3, odnosno 4. Odgovor D. 14. zadatak. Na skici je prikazan graf polinoma trećeg stupnja f, koji u točkama s abscisama minus 5 i 2 postiže lokalne ekstreme. Ovo je lokalni maksimum u točki minus 5 i u točki 2 imamo lokalni minimum. I sad je pitanje na kojemu je od navedenih intervala f derivirano od x manje od 0. Prva derivacija je manja od nule na intervalu na kojem je funkcija padajuća. Prema tome, taj interval je ovo tu. Dakle, na ovom intervalu funkcija je padajuća, to je od minus 5 do 2. Odgovor B. 15. zadatak. Na skici je prikazan raznostraničan trokut ABC, čija je površina dvostruko veća od površine trokuta ABD. Koja od navedenih tvrdnja vrijedi za svaki trokut ABC? S obzirom da je površina ABC trokuta dvostruko veća od površine ABD trokuta, iz toga možemo zaključiti, s obzirom da ta dva trokuta dijele istu visinu, dakle visina pada na produžetak stranice BC. Uz tu pretpostavku možemo reći da je ova stranica A dvostruko dulja od ovog dijela BD i od dijela CD.
odsječka BD i odsječka CD. Dakle, BD je A pola i CD je također A pola. Jer se kod računa površine naravno koristi ona formula stranica puta visina kroz 2. Prema tome, ako točka D zapravo raspolavlja stranicu BC, onda je dužina AD zapravo težišnica trokuta. Težišnica je dužina koja spaja vrh, u ovom slučaju vrh A, i polovište suprotne stranice. Šesnaesti zadatak. Koliko iznosi zbroj obodnog i središnjeg kuta nad istim kružnim lukom ako je njihova razlika 48? Alfa minus beta je 48. Dakle, središnji minus obodni kut, a za središnji znamo da je jednak 2 beta, dvostruki obodni. I kad ubacimo umjesto alfe 2 beta, dobit ćemo da je obodni kut beta jednak 48 stupnjeva. A onda je kut alfa dvostruki obodni, to je 96. I s obzirom da se traži zbroj obodnog i središnjeg kuta, 96 i 48 je ukupno 144. Dakle, alfa plus beta iznosi sigurno 144. Odgovor je D. Zatim imamo četiri slike i trebamo naći onu ponuđenu za koju vrijedi da je vektor C jednak zbroju vektora A i B. I kad bolje pogledamo, to je ponuđeni odgovor C. Ako primijenimo na ove vektore pravilo paralelograma, onda bi zbroj vektora A i B bio dijagonala tog paralelograma. Dakle, ovo tu je A plus B. A vidimo da nema nikakve razlike između tog vektora i samog vektora C. Samo je translacija u pitanju. Dakle, odabiremo odgovor C. Osamnaesti zadatak. Na skici je prikazana kocka ABCDEFGH. Koliko iznosi brid kocke 8? Koliko iznosi udaljenost vrha C od ravnine BDF? Prvo ćemo označiti samu ravninu. I sad udaljenost točke C, odnosno vrha C do te ravnine je ovo ovdje. A vidimo da je to polovica dijagonale kvadrata koji je baza same kocke. Dakle, ova udaljenost D onda iznosi A korijena iz 2 kroz 2. Odnosno, kad ubacimo umjesto a vrijednost 8, imamo 8 korijena iz 2 kroz 2. I točan odgovor u 18. zadatku je 4 korijena iz 2 cm. To je odgovor B. 19. zadatak. Pravac je zadan jednadžbom u implicitnom obliku. Koliko iznosi mjera kuta koji taj pravac zatvara s pozitivnim smjerom osi x? Dakle, moramo pravac prebaciti u eksplicitni oblik. Dakle, moramo ostaviti minus 2y na lijevoj strani i to je jednako minus 3x minus 6.
podijelimo sve sa minus 2 i dobijemo da je y jednako 3 polovine x i plus 3. I ovo je koeficijent smjera našeg pravca. Mjera kuta alfa će onda biti tangens na minus 1 od samog koeficijenta smjera. Znači tangens na minus 1 od 3 polovine, što iznosi 56 stupnjeva, 18 minuta i 36 kutnih sekundi. Dakle, odgovor je D u 19. 20. zadatak, tražimo točku koja je središte kružnice, čija je jednadžba prikazana. Dakle, prvo ćemo razvrstati x na kvadrat plus 2x, zatim članove sa y. Ovdje na minus. I broj 13 ćemo prebaciti sa desne strane. Zatim gledamo koji član nam nedostaje kod prva dva da kompletira kvadrat binoma. Dakle, x na kvadrat plus 2x plus 1. Isto to radimo sa članovima koji sadrže y. Dakle, y na kvadrat minus 10y i onda nam nedostaje plus 25 jednako je minus 13. I sad, naravno, moramo na desnoj strani dodati ova dva broja. Plus 1 i plus 25. Nakon toga, x na kvadrat plus 2x plus 1 pretvaramo u x plus 1 na kvadrat. Y na kvadrat minus 10y i plus 25 pretvaramo u y minus 5 sve na kvadrat. I to je sve jednako 13. I onda središte ove kružnice je minus 1, 5, a polumjer je drugi korijen iz 13. Traže nas samo središte, pa je odgovor pod B. Dakle, ove brojeve koji su u zagradama samo preokrenemo. Plus 1 u minus 1, minus 5 u plus 5. 21. zadatak. Duljina je stranice romba 3 cm, a šiljasti kut je 52. Koliko iznosi duljina visine tog romba? Nacrtat ćemo samo ovaj dio romba koji nas zanima. Dakle, šiljasti kut je 52, stranice sve su 3, ali kad povučemo visinu, visina će izgledati ovako. Dakle, za visinu nam je dovoljno preko sinusa kuta 52 povezati visinu i hipotenuzu tog trokuta. V kroz 3 i visina je onda 3 puta sinus 52 i to iznosi 2,36. Odgovor je C. 22. Tu imamo kosinusov poučak. Koja od navedenih tvrdnja vrijedi za prikazani trokut? Dakle, idemo postaviti kosinusov poučak za stranicu k. K na kvadrat je t na kvadrat plus z na kvadrat minus 2 puta t puta z puta kosinus od 60. Kosinus od 60 je poznat po tome što ima vrijednost jedna polovina, tako da se ovi članovi se pokrate
i dobijemo da je k na kvadrat jednako t na kvadrat plus z na kvadrat i minus tz. Zt ili tz je ista stvar, znači moramo imati ovaj član i to sa predznakom minus. Dakle, upravo kao što je u odgovoru pod A. Za duljine bridova kvadra u 23. vrijedi da je a prema b prema c 3 prema 4 prema 5. Dakle, a će biti 3k, b će biti 4k i c će biti 5k. Što od navedenoga vrijedi za duljinu prostorne dijagonale d toga kvadra? D, odnosno prostorna dijagonala, se može uvijek dobiti po formuli korijen iz a na kvadrat plus b na kvadrat plus c na kvadrat, odnosno preko k izraženo 9k na kvadrat plus 16k na kvadrat i plus 25k na kvadrat, što sve skupa iznosi drugi korijen od 50k na kvadrat. I sad ćemo to zapisati na sljedeći način. Drugi korijen iz 2 puta drugi korijen iz 25 puta drugi korijen iz k na kvadrat. Odnosno, korijen iz 2 puta 5k. A kako je 5k jednako duljini brida c, onda možemo ovdje napisati da je to korijen iz 2 puta c. Odnosno c korijena iz 2, odgovor A. I jedan zadatak iz statistike, što od navedenoga vrijedi za standardnu devijaciju nekog skupa podataka, ako svakome podatku toga skupa dodamo broj 2. Pa standardna devijacija se u tom slučaju neće promijeniti jer zapravo mi povećavamo onda srednju vrijednost ovog skupa podataka za broj 2, a sva odstupanja svih podataka su nepromijenjena u tom slučaju. Dakle, standardna devijacija će ostati ista. Odgovor pod A. I to bi bio prvi dio. Nastavit ćemo onda u sljedećem dijelu zadatke produženog odgovora, odnosno kratkog odgovora. Hvala svima na pažnji i lijep pozdrav!